Hoće, to je prvo jedna, 3-4 sad. Ja vam je jako što ćete staviti. Dobro. Odlično. Odlično. Dajte mi samo još jednu. Film uopće ovako da radi. Jebove, znaš kaj, moraš s praznim aparatom. Nekakav, čuj, neko što radi ono Silićem, ne, baš ne, a to smo da isto projekta. Ja ništa slikam, onda ti slikaj. Može? Jasnije. Gle, jebi ga, stalno, mala penzija, moram stalno neke... Pa jel da? Imaš dodatak. Evo sad ja, 4 sad. I lampica od ulja. Koliko traje obnova škola? Tako sad stvari, stojati će mi dobro. Poštovani i uvaženi gosti, dragi prijatelji, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas na otvorenju naše izložbe Opasno crvena. Drago mi je što ste našli vremena i svojim dolaskom uveličali ovu svečanost otvorenja. Zahvaljujem se organizatorima izložbe Školi primijenjene umjetnosti i dizajna, svima koji su podržali ovaj projekt, a posebno gospođi Bernardi Cesar, s kojom sam neposredno dogovarao oko izložbe. Zahvaljujem se Mirku Iliću na podršci i predgovoru za izložbu. Isto tako, zahvaljujem se mojim suradnicima. To su moji modeli, najviše balerine iz HNK, Miruna, Kristijana, Ana Marija, zatim Hana i Mirna. Zahvala mom make-up artisti Dini Baksi, mojem prijatelju, filmskom snimatelju Borisu Krstiniću, kostimografkinji Nini Silobrčić, Staši Čimbur, kreatorici prekrasnih šešira.
I naravno tebi, Duško Šibl, na suradnji, jer si svojom predivnom slikarskom manirom i divnim bojama intervenirao na ove aktove. Mi smo jako zadovoljni, nadam se da će se i vama dopasti. Drago mi je što su naši radovi izloženi na ovom posebnom mjestu i da će ih vidjeti puno naših sugrađana. Hvala na vašoj pažnji. Jesmo svi unutra okupacijeni? Moj suprug Milan Pavić, to mogu sada naglasiti, i ja sa toliko čežnje i poštovanja prema našem dragom Željku išli smo na njegove sve izložbe. Sad si mislim u kojem je fajlu gdje je prvi puta gdje smo snimali i vas, gospodina Krstića, i ono film o špiljama i Željkove prve izložbe, pa ja ću to pronaći. Sad sam ponukana da Željku te izvučem. Predivna izložba, u današnje vrijeme sresti se s dvojicom kao što su Željko i Duško, koji već dugi niz godina surađuju i takav su tandem, to je naprosto predivno. Da dvoje ljudi na taj način surađuju, da su toliko kompatibilni i da tako nešto mogu proizvesti, a još uvijek već u zrelim godinama toliko zaigrani i oduševljeni zapravo s onim što rade. I oduševljeni sam. Imala sam sreću surađivati sa Koprolčicom, jedna izuzetna osoba, talentirana, predivan čovjek. Šibl je također divan i spoj njih skupa je izvrstan. Sa Duškom, nažalost, nisam još ništa radila, voljela bi s njim jer vidim da njih dvoje su predivan tandem. Pa evo ga, drago mi je da je kolega Koprolčić nakon niz godina mrtve prirode prešao i na živu prirodu i to mu je zaista bilo sviđenje jedno određeno. Drago mi je da je to kombinacija, jedna kreativna kombinacija sa slikarom Šiblom i zaista mi se dopada ova izložba. Izložba je jako zanimljiva, spajanje dva medija, slikarstva i fotografije, što je kolegi Koprolčiću i Šiblu uspjelo. Moram priznati da sam ja oduvijek to htio, ali nikad nisam uspio. Meni je to odlično, to je fenomenalno. Tako da, nemam riječi. I užasno mi je to super što je izložba ovdje i to će hiljade i hiljade ljudi vidjeti. Znači, ta izložba je bolja od bilo kog zagrebačkog muzeja, galerije i slično. Evo, to je to. Super nam je drago da smo mogli ugostiti Željka Koprolčića i Duška Šibla upravo ovdje na trgu ispred Škole primijenjene umjetnosti i dizajna, naše najstarije umjetničke škole u Hrvatskoj, sa izložbom Opasno crvena. Evo, na neki način smo i ranije surađivali sa gospodinom Koprolčicom, ali ovaj susret u njihovom duetu nam je iznimno drag i ovaj prostor na kojem obitavaju naši učenici i na taj način ova izložba je za njih i u tom odgojno-umjetničkom aspektu jako važna, a tako i za nas. Ali istina je, ja nemam iskustva sa izložbom na ulici, a uvijek me impresioniralo ovi mlađi ljudi koji, i ja mislim da to kad budu povijesno gledali na današnje vrijeme, na slikarstvo, onda će biti važni ne Hockney, Bacon, nego ovi ljudi koji slikaju po fasadama i po zidovima, oni koji su dobri, jer oni nisu ograničeni, nisu opterećeni novcem, šta će ko reći, šta će biti komercijalno, da li će se prodat, neće prodat, šta je u modi, što nije u modi, nego oni autentično izražavaju ono što je probleme koje vide u svakodnevnom životu. I to su sirove, vrlo često sirove greze slike koje su vrlo snažne. I ja sad u mojim godinama, naravno ja se ne mogu na taj način izražavati, ali mi je drago da mi je Željko Koprolčić, da mi je pristupio i da smo stvorili jednu, ali
jednu spregu koja je dala nešto sasvim novo i koliko god nisam ulični slikar, ovo je najbliže što ja mogu doći do uličnog slikarstva, ovo što je sad izloženo na cesti, a pogotovo što je Zagreb ranjen, što je doživio potres i još ga nisu obnovili, prošlo je 3 godine i baš je ovo mjesto simboličko jer se vidi ipak su počeli obnavljati školu primijenjene umjetnosti i muzej za umjetnost i obrt, tako da cijela ta simbolika je nekako, baš mislim da je baš ovo dobar događaj, da je dobro da smo to napravili, da je to dosta. Pa ja poznam rad i jednog i drugog, i Koprolčica i Šibla, i ovo mi se čini kao jedan fantastičan eksperiment, jedna kombinacija, kao što je Mirko Ilić rekao u uvodu, totalno različitih pristupa, različitih likova, koji rezultira jednom vrlo interesantnom kombinacijom. Sviđa mi se. Čekaj, to je video? Da. Opasno crveno. Naziv je izložbe dvojice iznimnih umjetnika Duška Šibla i Željka Koprolčeca. Organizira izložbeni salon Izidor Kršnjavi škole primijenjene umjetnosti i dizajna u sklopu projekta Izložba na otvorenom, s obzirom na to da je ta ustanova teško oštećena u potresu. Opasno crveno na Trgu Republike Hrvatske u Zagrebu. Dva različita umjetnika u dijalogu fotoaparata i kista. Na istim dijelima. Kad vozite auto, pa dođete do semafora, kad je crveno, znači opasnost morate stati. A s obzirom da ja se bavim fotografijom i radim to vam je uvijek upitan test za okolinu koja će posmatrati fotografiju. A na njegovim fotografijama kao modeli većinom balerine iz Hrvatskog narodnog kazališta. Interes nam je zajednički za ljudsko tijelo. I onda je Željko predložio da ja interveniram na njegovim fotografijama i da to izložimo s obzirom da je bio potres i da živimo u ranjenom gradu. Ova lokacija je lokacija koju smo mi aktivirali nakon potresa zagrebačkog, zato što smo ostali bez našeg galerijskog prostora i na neki način sa nizom izložbi koje ovdje od tada organiziramo, afirmirali smo ovaj prostor na otvorenom i na taj način smo približili široj publici. Mislim da je ovo jedna reakcija publike, već sad tek se izložba otvorila, međutim ljudi gledaju, fotografiraju, gledaju iz tramvaja. Jer teško je odoljeti rasplesanim crvenim bojama koje putuju po ženskim oblinama i donose novi ugođaj u središte grada. Nezapamćena se krađa dogodila noćas između ponoći i 1 sat kada su nepoznati počinitelji ukrali 10 panoa s umjetničkim dijelima izloženima ispred Muzičke akademije i škole primijenjene umjetnosti i dizajna u Zagrebu. Riječ je o izložbi Opasno crvena nastaloj u suradnji fotografa Željka Koprolčeca i slikara Duška Šibla, otvorenoj prije točno mjesec dana u organizaciji izložbenog salona Izidor Kršnjavi. Na izložbi je bilo predstavljeno 20 Koprolčecovih fotografskih aktova na kojima je slikarski intervenirao Šibl, a modeli prikazani na fotografijama bile su većinom balerine Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Noćašnje otuđenje radova trebala bi rasvijetliti zagrebačka policija, koja je preuzela snimke nadzornih kamera postavljenih na Muzičkoj akademiji. U razmišljanju, recimo, negativnosti koje mogu popratiti jednu izložbu, bile bi, recimo, da se intervenira na nekakav neprimjereni način po slikama, da se slike devastiraju na određeni način, ali da se baš ukrade kompletna izložba,
to naprosto nismo očekivani i utoliko je veliki šok i mene osobno, a i mog kolege slikara Šibla. Malo je reći da smo ogorčeni. Mi, Škola primijenjene umjetnosti i dizajna, izložbeni salon Izidor Kršnjavi, doista smo oštećeni ovim činom, kako na umjetničkoj razini, tako na materijalnoj razini i doista se nadamo da će policija pronaći počinitelja i da se na neki način time ovakve stvari više u centru Zagreba, u našem gradu, neće događati. Kutiju za milodar i zlatnu crkvenu žličicu. Sve su to ukrali slavonski Bonnie i Clyde, nakon čega smo se neki dan u direktu zapitali ima li nešto što se u Hrvatskoj ne krade. A dok još razmišljate o odgovoru, čujte ovo. Prvi put u hrvatskoj povijesti ukradena je cijela jedna izložba. 18 fotografija golih balerina nestalo je i to iz samog centra Zagreba, s Trga Republike Hrvatske, odakle je Darinka Trgo krenula u potragu. Mjesto zločina, Trg Republike Hrvatske. Vrijeme zločina, noćas 1 ujutro. Počinitelj nepoznat. Plijen 18 aktova balerina. Evo, to malo iznenađuje što je netko došao, uzeo 20 aktova. Pa to što je uzeo, da, jer vjerujem da su ljudi bolji od toga, ali na aktovima su, ako se ne varam, bile gole žene, pa razumijem da je to htio neko uzeti. To je bila izložba i neko je ukrao, jeste čuli za to? Ne, nisam ja ukrao. Što mislite, hoće li vratiti, hoće li to biti neki pravedni lopovi? Iskreno mislim da ne. Ostaje će kući? Možda da. Ste li vi ostali? Ja bi ostavio doma, da. A pravda nisam ja. Da, neviđeno još u Hrvatskoj, neviđeno u centru glavnog grada. Ovako je to izgledalo prije mjesec dana, a sada... Do jučer je ovdje bila izložba, a onda je netko noćas uzeo damu sa crvenim šeširom i sveukupno 18 aktova balerina iz Hrvatskog narodnog kazališta. Ono što su lopovi ostavili samo je ovo. Radovi su bili učvršćeni, posebno uokvireni da budu otporni na kišu, ali ne i na lopove. Znate šta, to je sad zapravo jedan vrlo oštriji pogled na našu kulturnu perspektivu ovoga grada. Dakle, sad ne moramo imati nikakav filter isprica, točno vidimo kud krećemo, da. A možda je to neko izazvao neki novi performans. To je, mi nismo. Šalu na stranu, jedan od autora izložbe iznenađen je da se netko odlučio na ovaj kulturocid. I ta osoba koja je to skidala, znači to je trajalo preko sat vremena, ona je, ovo nije jednostavno za očer, znači vi morate imati alat ili morate znači udarati dok vam taj foreks ne pukne, znači to pokazuju ovi ostaci. Inače umjetnicima znaju oštetiti radove, baciti boju na njih, zapaliti ih, ukrasti 1-2 rada, ali baš cijelu izložbu. E to je neviđeno, kaže nam Željko Koprolčec. Da nekome se sviđa vaš rad i želi nema kući. Ste o tome razmišljati? Znate kaj, evo sad tu ima jedna zgodna stvar, upravo sam dobio jedan mail gdje mi jedna pratiteljica mog rada napisala, pa čestitam kolega, samo se velikanima kradu radovi. Eto, to je malo, ovako se tješim u toj jadnoj situaciji, ali smatram da je to vrlo ružno za naš grad. Nadzorne kamere snimile su zločin i jednog počinitelja koji je lice pokrio kabanicom. Imate li objašnjenje zašto bi netko učinio? Pa vrlo rado bismo dali neko obrazloženje, pričam cijeli dan sa kolegama, evo mi se ne možemo načuditi zato što, mislim, tužni smo. Zašto? Još nitko ne zna. Možda je obožavatelj kojem se sviđa autorov rad, možda netko želi zaraditi na ovome, a možda se sve ovo ne bi dogodilo da na fotografijama bila mrtva priroda. A sada neviđena priča u povijesti hrvatske kulture. Cijela izložba na otvorenom ukradena je preko noći. I dok ovaj skandal brojni smatraju velikom enigmom, umjesto nje već je izložena druga izložba. Prije više od mjesec dana tmurni Zagreb obojila je opasna crvena. Ime je to izložbe s aktovima koja je nestala preko noći. U noći s utorka na srijedu nepoznata osoba obučena u kabanicu od glave do pete, što smo kasnije naravno utvrdili iz snimki video nadzora,
skidala je polako, sat i pol, dok nije poskidala sve naše izložbe panoe. Su autor izložbe pomislio je da je riječ o šali. Za mene osobno je stvarno vrlo velika enigma, ali za našu sredinu smatram da je to nešto što je ružno i što nam ne ide u prilog jednog suvremenog grada. Ako je kradljicu bio cilj zaraditi, nije se usrećio. Pa znate šta, kad se govori o vrijednosti, zapravo to su sve preslike, to nisu originali se tu nalaze u ateljevu kod mene. Ja osobno nemam takvu, mislim ja bih imao želju da budu pronađene, ali nisam uvjeren da će se to desiti. Danas na istom mjestu stoji nova izložba, umjesto aktova, ilustracije hrvatskog umjetnika koji je ilustrirao za The New York Times. Ne plaši se da će njegovu izložbu zadesiti slična sudbina. Ja negdje mislim da ova izložba neće izazvati takve reakcije zbog toga, jer čini mi se po nekom mojoj procjeni da je prošla izložba završila tako iz nekakvog čudoređa i da su reagirali opet ljudi koji se snebivaju nad bilo čime što ne spada u nekakav katolički moral. Umjetnici ističu, ovakva krađa je prvi slučaj ne samo u Hrvatskoj, već u regiji. Na sredu još nije poznat. Organizatori izložbe su u šoku. U istoriji je bilo krađe pojedinih umjetničkih dela, ali nikada cijele izložbe i to materijalno malovrednih replika. Izveštava Nikolina Zavišić. Najmanje sat vremena trebalo je za uklanjanje ostataka izložbe Opasno crvena, koja je posljednjih mjesec dana bila postavljena ispred škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Upravo je toliko trebalo kradljivcu da u noći s utorka na srijedu poskida sve replike umjetničkih dijela koje su bile izložene u središtu Zagreba. Prazni okviri dočekali su taksiste kad su došli na stajalište preko puta. Jesu vam se sviđale? Je, sviđale su mi se i znam kaj su bile, od čega su bile napravljene i zašto su bile to. A zašto su nestale, to trebate pitati one koji su ih ukrali. Što vi mislite, što bi mogao se biti motiv? Ovisnost. Zbog čega ovisnost? Zbog nekulture. Samo mislim, primitivan čovjek to može napraviti. Ja mislim ili neki perveznjak, ili neka jako usamljena osoba došla i ukrala, pa kao postavljala po stanu i da ima nekoga pokraj sebe. Jedan od autora umjetničkih dijela prema kojima su izrađene ukradene replike je fotograf Željko Koprolčec. Prije nego što model sjedne ispred njegovog objektiva, promislit će i namjestiti svaki detalj scene. Gledam na svaki element da on bude vjerodostojno, lijepo i estetski prikazano. Sa malim gafom i greškom možete doći na sasvim jednu drugu stranu, neprihvatljivu stranu, pogotovo za mene, a da ne govorim i za publiku. Na fotografijama su neke od balerina Hrvatskog narodnog kazališta. Suradnjom sa slikarom Duškom Šiblom, njihovi aktovi dobili su novu kvalitetu, pokret. Ovo su originali, zašto bi netko ukrao replike, motiv autoru nije jasan. Niti se radi o nekakvom velikom materijalnom dobitku kod toga koji je to ukrao, jer to su zapravo presnimke. Da su se nekome svidjele fotografije, ukrao bi jednu ili dvije, a ne cijelu izložbu, kaže Koprolčec. Ako su nekome aktovi na ulici smetali iz moralnih razloga, onda bi ih pofarbali ili demolirali, zaključuje autor. I zaista mi je to velika enigma, koji je razlog toga? Kriminalističko istraživanje u tijeku, poručila je zagrebačka policija, koja je u posjedu više snimki nadzornih kamera. Organizator ukradene izložbe je škola primijenjene umjetnosti i dizajna. Potres prije 3 godine oštetio je školu i njen izložbeni salon. Tada su odlučili izaći s umjetnošću izvan zidova. Školi je iznimno važno da ima kontinuitet tog izlaganja izložbenog prostora i na tome doista, znači ove 3 godine radimo sa takvim angažmanom i profesora i učenika, tako da na neki način ne znam koja poruka je točno poslana sa ovime. Poruka koja je izložbom trebala biti poslana je sasvim suprotna.
Naše nastojanje je bilo da zapravo o sakaćenom gradu koji se oporavlja od potresa i tako dalje, sa svojim izložbom kao nekim doprinosom, umjetničkim doprinosom malo pomognemo tu jednu takvu atmosferu koja nas je sve pogodila. Bez obzira na krađu, već sutra će u praznim okvirima biti replike novih umjetničkih dijela. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.